Za dom Hrvati. Zajednička lista. Utemeljitelji Tuđmanova HDZ-a, Hrvatski generalski zbor, Hrvatski blok, Hrvatski oslobodilački pokret, Udruga Bosansko-hercegovački Hrvati, Udruga Hrvatski domobran, Međimurski demokršćani. Zajednička lista. Jedino Hrvatska. Za dom Hrvati. Zajednička lista. Jedino Hrvatska. Ne u Europsku uniju, ne u NATO. Zajednička lista. Jedino Hrvatska. Dolje izdajnici. Zajednička lista. Jedino Hrvatska.